11 novih dječjih igrališta i 3 sportska terena dobit će Belišćani, Osjećani i Valpovčani. Igrališta će se graditi u Bilju i Bizovcu, Vladislavcima, Punitovcima, Satnici, Đakovačkoj i Levanjskoj Varoši. Ukupna procijenjena vrijednost ovih projekata je 2.600.000 kuna. S time evo da moram podsjetiti da smo mi već ranije, prije nekoliko mjeseci, nakon što je završena projektna dokumentacija, potpisali isto ovakve sporazume za 9 športskih terena i to za izgradnju i opremanje, odnosno za održavanje, čija je ukupna vrijednost 2.200.000. Tih 9 terena već se gradi. Novi tereni pak, dogovoreno sa gradom, osvanuće još u Osijeku i Baranjskom Petrovom selu. Drago mi je da zajedno sa županijom ulažemo u mlade. Vraćamo ih na igrališta, na sportske terene i na taj način činimo ono što je za njih najvažnije. Dakle, da se mogu slobodno igrati, razvijati i učiti. Ovo samo pokazuje da je izvrsna suradnja između grada i županije, a rekao sam ovdje i malo prije, to ću sad naglas reći, na sljedećoj sjednici gradskog vijeća kojega ćemo imati 21. Grad će uzvratiti na najbolji mogući način. Naime, grad će županiji donirati prostor za izgradnju prve gimnazije u Štrosmerovoj ulici. Podsjetimo, od 2006. godine Osječko-baranjska županija provodi izgradnju i opremanje dječjih igrališta. Do sada je izgrađeno 91 dječje igralište, u što je uloženo 6.800.000 kuna.